Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo učiti o izgradnji poduzetništva kroz pripovijedanje. Jednostavno rečeno, poduzetništvo je djelatnost osnivanja poduzeća i preuzimanja financijskog rizika, a sve u nadi da će generirati dobit. Međutim, poduzetništvo nikada nije jednostavno. Mnogi ga opisuju kao životni stil ili putovanje, a ne samo kao karijeru. Poduzetništvo zahtjeva ekstremnu predanost, strast i usredotočenost na veću svrhu. To je predanost služenju neispunjenoj potrebi unutar zajednice. Slično kao i pripovijedanje, poduzetništvo zahtjeva korištenje kreativnosti za razvoj ideja i strategija dizajna. Direktor akcijske škole biznisa, Robin Bruce Forbes, jednom je napisao: svatko ima poduzetničku priču i svaki uspješan poduzetnik mora biti pripovjedač. Priča o poduzetniku ili njegovom poslovanju često će se koristiti kao marketinška strategija. Zbog toga poduzetničke priče općenito slijede istu strukturu i mogu se podijeliti u pet ključnih točaka: heroj, antagonist, svijest, transformacija i strast. Junak je predstavnik promjena, a predstavlja proizvod ili poduzetnički tim. Antagonist je sila ili problem protiv kojeg se bori. Svijest je otkriće rješenja antagonistu. Transformacija je trenutak kada se ostvaruje rezultat junakova truda i dolazi do uspješnog rješavanja problema. Konačno, strast je pokretačka snaga cijele ove priče i motivacija za nastavak. Ovih pet ključnih točaka može se koristiti kao zabavna grupna aktivnost pripovijedanja koja može pomoći u izgradnji poduzetništva. Svatko bi trebao početi odabirom proizvoda. To može biti etablirani brend, izmišljeni izum ili bilo što slično. Zatim, planirajte svoju priču pomoću pet ključnih točaka. Nakon što su svi spremni, podijelite svoju izmišljenu poduzetničku priču s grupom. To će izgraditi maštu i vještine rješavanja problema, a istovremeno poboljšati vaše samopouzdanje i komunikacijske sposobnosti. Sve su to cijenjene osobine poduzetnika. Nadamo se da ste uživali u današnjoj vježbi. Kako biste saznali više, posjetite web stranicu projekta Art School.